Jesi li već čuo da postoje planovi za zamjenu monetarnog sustava u cijelom svijetu? Uskoro ćeš svoju plaću primati u digitalnom novcu. Skraćeno CBDC. Digitalni novac uvelike se razlikuje od novca koji smo do sada koristili. To nije kriptovaluta ili elektronički novac na vašoj bankovnoj kartici. Novi oblik novca je digitalni kod koji će se kreirati i pohranjivati na elektroničkim novčanicama u središnjoj banci. Digitalni novac nije unovčiv. Središnja banka ga može kreirati u bilo kojoj količini i programirati njegovu upotrebu. Već je oko 30 država diljem svijeta u potpunosti lansiralo svoje digitalne valute ili provode pilot projekte. Prva digitalna valuta bio je kineski digitalni yuan. Središnja banka Indije pokrenula je digitalnu rupiju početkom 2022. godine i sada se može koristiti za plaćanje na uličnim tržnicama. Kina, Ujedinjeni Arapski Emirati i Tajland razvijaju jedinstvenu platformu. Hongkonški M-Bridge, na kojem više središnjih banaka može izdavati i razmjenjivati svoje multi-CBDC digitalne valute. 2021. godine Nigerija je lansirala hvaljenu e-Nairu, prvu na afričkom kontinentu, digitalnu valutu središnje banke CBDC. Kako bi promovirala državnu digitalnu valutu, nigerijska vlada zabranila je podizanje gotovine u iznosu većem od 45 dolara dnevno. Ovakva vladina politika izazvala je protest među stanovništvom, što je rezultiralo uništavanjem bankomata. Što je toliko uplašilo Nigerijce? Stvar je u tome da se digitalna valuta može koristiti kao alat za potpunu kontrolu i upravljanje. Sve ovisi o tome u čijim je rukama ovaj alat i koja su pravila uspostavljena za njegovu upotrebu. Pogledajmo kakva nam se pravila danas nude. Na primjer, odrediti kvote za emisiju CO2 za svakog čovjeka. Ove kvote bit će pohranjene u osobnom ugljičnom novčaniku, Personal Carbon Wallet, i koristit će se pri svakoj kupnji. Zamisli da ne možeš kupiti avionsku kartu, ne zato što nemaš novca, već zato što nemaš dovoljno ugljičnih kvota. I gdje je jamstvo da će dodijeljene kvote uopće biti dovoljne za lagodan život? Digitalni novac bit će programiran za kupnju određenih roba i proizvoda. Danas se ljudima preporučuje da jedu insekte umjesto mesa i mlijeka. Što misliš u tom slučaju, za koje proizvode misliš da ćemo moći koristiti digitalni novac? Kina aktivno provodi sustav društvenog kreditnog rejtinga. Vlada je objavila javno priopćenje u kojem građane upozorava na upotrebu održavanja ovog rejtinga. Biti na crnoj listi može dovesti do problema s kupnjom avionskih karata, rezervacijom hotela i drugih neugodnosti. A pri upotrebi digitalnog novca mogu ti jednostavno isključiti novčanik. Pravila i ograničenja koja su danas na snazi tjeraju ljude da se boje budućnosti. No, je li digitalni novac zaista zlo? U društvu u kojem vlast pripada nekolicini, ovaj alat će se koristiti za ograničavanje slobode ljudi, ali sve može biti drugačije. Sustav digitalnog novca sposoban je osigurati transparentnost financijskih transakcija. Time će biti onemogućeno korištenje korupcijskih šema, trošenje novca na terorizam, drogu, oružje, trgovinu, ljudima i djecom. Programiranje digitalnog novca može omogućiti planiranje ekonomije na temelju stvarnih potreba svakog čovjeka. To će biti realno samo kada digitalni novac bude pod kontrolom cijelog društva online, odnosno u kreativnom društvu koje je uspostavljeno na temeljima samouprave. U kreativnom društvu digitalni novac postaće alat koji će služiti za dobrobit svih. Danas se svatko od nas suočava s izborom u kakvom bismo društvu trebali živjeti. Pridruži nam se. 22. travnja 2023. godine na međunarodnom online forumu Globalna kriza postoji izlaz i saznaćeš što možeš učiniti za svoju budućnost.